što sam rekao da je 20%, prema tome sasvim vam jasno da je naš prostor ovdje prilično velik, a sada kada građani vide da se iz dana u dan ova platforma, ovo okupljanje širi, ova koalicija, uvjeren sam da ćemo na taj način povećati broj mandata i izglede za još veći uspjeh na izborima. Ovdje je ključna riječ okupljanje. A kome je namijenjena riječ, odnosno projekt okupljanja za parlamentarne izbore? Namijenjena je, okupljanje je namijenjeno i pozivamo sve političke stranke, udruge, pojedince s namjerom sudjelovanja na parlamentarnim izborima i preuzimanju političke vlasti kako bi se provele ključne programski ciljevi za preporod hrvatskog gospodarstva, države i društva. Parlamentarni izbori koji su pred nama bit će u lipnju, kaže predsjednik Republike Zoran Milanović. To može biti 21.6. ili 28.6. Zašto ovako naglo idu parlamentarni izbori, ako znamo da su oni prije bili u jesen? Zato što u drugoj polovici godine, pa već i nakon 15.6. kad popuste ove mjere koje su izglasane, koje je donijela vlada, Hrvatsku čeka početak kolapsa. Masovno, dakle, nam stradava gospodarstvo, turizam je spušten na vrlo niske grane, nezaposlenost, stečajevi, gubitak prava, politike mjere štednje, rezovi, sve ono što smo gledali u velikoj krizi 2008. pa do 2015. pa još i gore. Hrvatska nema mnogo vremena, 2020. godina je kritična godina za Hrvatsku državu i hrvatsko društvo, kao što je to bila recimo 1990. I Hrvatska ovog časa treba sve one koji su za drugačiju Hrvatsku, funkcionalnu Hrvatsku, reformiranu Hrvatsku na jednoj strani, u jednom taboru, u jednom stožeru, a sve one druge koji žele status quo, koji žele da stvari ostanu ovakve kakve jesu, na drugoj strani.